U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, s nama su ponovno naša dva šišmiša koja će demonstrirati danas Ball Mastery 3. Ball Mastery 3 nastavit ćemo tamo gdje smo stali zadnji put, dakle zadnja vježba na Ball Mastery 2 nam je bila fake pass sa desnom i sa lijevom. Danas ćemo, znači prva vježba s kojom ćemo započeti, evo demonstrirat će ju Ivan, može. Znači fake pass, push and pull i dalje sa fliperom nastavljam. Ok, druga noga, hop, hop, ok, samo bi te zamolio da polako demonstriramo, dakle imam fake pass, imam push and pull i imam onda dalje fliper. Onda nastavljam s drugom nogom, fake pass, push and pull, fliper. Može, dečki, krenite u isto vrijeme. Super, hvala. Vježbu broj 2 demonstrirat će Luka, može. Ok, ajde ako može, daj mi samo molim te loptu da demonstriramo još polakše. Dakle imam fake pass, imam push and pull i imam V okolo stajne. I nastavljam ponovno sa istom nogom. Luka je započeo sa desnom, ajmo nastaviti, može dečki, i jedan i drugi. Samo kod fake passa spusti, tako je, spusti skroz dolje nogu. Super, sljedeća vježba Ivan pokazat, dakle sve isto, samo mijenjamo nogu, može. Fake pass, push and pull, V okolo stajne. Super, zaustavim i sad nastavljam ponovno istom nogom. Super, evo pokazao polako i ajmo ubrzati, može. I super, odlično, demonstriramo sljedeću vježbu, polako pokaži, dakle imamo fake pass, push and pull, V okolo stajne i zmijica drugom nogom. Ista stvar na drugu stranu, fake pass, može, push and pull, zmijica drugom nogom, V okolo stajne, zmijica. Još jednom polako, polako, fake pass, push and pull, V okolo stajne, zmijica. Znači ako radim V okolo stajne lijevom, nastavljam zmijicu desnom i obrnuto. Ok, može dečki. Sad je desna lijeva je. Bravo. Odlično, može dalje dečki. Ok, polako, stop. 2-3 stvari koje samo treba naglasiti kod bicikla. Učestale greške koje se rade kod bicikla su sljedeće. Peta se diže gore u zrak. Ono što je najčešće, to se jako često događa igračima zato što je položaj tijela, dakle trup im je nagnut nazad. Ukoliko dođu naprijed na loptu, s tim da naravno prvi preduvjet je da su dovoljno veliki u odnosu na loptu da mogu napraviti taj pokret što se bicikla tiče. Znači prva stvar je važno da su im prse iznad lopte, da ne dižemo petu gore. Ono što ja često kažem svojim igračima je, ukoliko ja radim bicikl na protivničkog igrača i dignem petu, protivnički igrač mi vrlo lagano može izbiti loptu. Dakle, nagnut se naprijed, radim bicikl. Druga greška koju igrači najčešće rade je prevelik krug oko lopte. Dakle, cilj je proći što bliže lopti. Treća greška koja se najčešće događa je da kod bicikla zagazimo na petu. Dakle, cilj je kod bicikla, nakon bicikla zagaziti na palac. Na palcu se radi promjena pravca. Znači, nakon što napravim bicikl, zagazim na palac i sa tim palcem se odmah odgurujem. I zadnja stvar koja dosta često igrači rade, naprave bicikl u jednu stranu i onda mu je odnošenje lopte u istu tu stranu.
Ukoliko sam ja protivničkog igrača prebacio na ovu stranu, zadatak je vanjskim dijelom stopala suprotne noge odnijeti loptu na drugu stranu. Evo može dečki sad demonstrirati. Imat ćemo jedan dodir vanjskim dijelom stopala i nakon toga lupam bicikl. Sjajno. Može nastavi dalje. Znači koljeno je blago skvrčeno. Prolazim i zagazim na prednji dio stopala, odnosno na palac. Dodatno, bravo, ajde nastavi molim te još samo dalje. Dodatno ono što je, ukoliko igrači mogu, cilj je naravno da probaju podići pogled gore. Ok, dobro, super, možemo na sljedeću vježbu. Ono što je razlika, prolazim sa vanjskom nogom okolo lopte i sad ono što je bitno je da stvarno zagazim i okrećem ramena u suprotnu stranu. Znači nakon što sam hop prebacio, okrećem ramena u suprotnu stranu i nastavljam dalje. Može dečki? Samo ostani sa licem, Luka, ostani sa licem prema tamo. Tako, da. Pazi da cijelo vrijeme, Luka, gledaš prema tamo, tako je. Dobro. Odlično, dobro. Možemo sad preći na sljedeću vježbu. Na progresiju bit će nešto teže. Luka, polako pokazat. Step over, gurnem petom prema naprijed i drugom nogom radim odmah zmijicu. Zaustavim i sad istu stvar radim s drugom nogom. Step over, petom prema naprijed, zmijicu. Super, ajmo još jednom sad zajedno i probati ubrzati. Zaustavi nakon što smo to napravili. Znači greške koje će se događati, neće dovoljno jako gurnut, ovo je bilo sjajno, neće dovoljno jako gurnut petom loptu i naravno dosta teško je odmah nastaviti dalje sa zmijicom, pogotovo ako se radi o slabijoj nozi. Dobro, ostale su nam još 3 vježbe, evo Luka će pokazati prvu, dakle vanjska i V okolo stajne, može, ukoliko možemo, pogled je gore, 2 dodira vanjskim dijelom stopala i radimo slovo V okolo stajne noge. Dobro, može zajedno dečki. Luka, malo se samo pomaknite prema meni. Super, može. Odlično, dobro. Ivane, možeš ti pokazati sljedeću. Dakle, zadatak je unutarnja, zamah sa suprotnom nogom. Ok, nekoliko stvari polako. Nekoliko stvari samo na koje želimo napraviti naglasak. Dakle, unutarnjom desnom nogom idem u lijevu stranu, imat ću 2 dodira, nakon toga ću gurnut loptu i kao da ću šutnut sada desnom. Ono što su naglasci, suprotna ruka, suprotna noga. Peta ide prema stražnici, prsti su gore u zraku. Imam 2 dodira, gurnem sada na lijevu, hop, 2 dodira, gurnem na desnu, hop, 2 dodira. Može dečki, možete vi pokazati. I super, hvala. Dobro, i ostala nam je zadnja koju ćemo danas obraditi, dakle unutarnja, vođenje unutarnjom, lijevom u desnu stranu, iskorak, unutarnja vanjska. Vođenje desnom u lijevu stranu, u iskorak i unutarnja vanjska. Daj mi samo sekundu loptu. Jedna stvar samo na kojoj stavljamo naglasak, dakle nakon što napravim unutarnja, ako vodim lijevom nogom u desnu stranu, desnom nogom moram iskoračiti. Sad imam unutarnja vanjska. Sad kad krećem desnom nogom u lijevu stranu, sa lijevom moram iskoračiti, unutarnja vanjska. Može dečki pokazati. Unutarnja vanjska. Tako, bravo. Bravo. Bravo, odlično, super. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.